Da. Da, mislim, mogu reći da smo sretni, da osjećamo olakšanje, da nam je izrazito drago da su, da je završila, nadamo se, ta agonija za naše sugrađane, da su oslobođeni svih optužbi, da je sutkinja ustvrdila da je proces posvajanja bio zakonit i da nema zbora o trgovini djecom kako, kako se insinuiralo. Mi se naravno nadamo i vidimo da se tako i najavljuje da se oni u Hrvatsku vraćaju sa svojom djecom i veselimo se naravno tom trenutku. Ono što mislim da ipak i nakon sretnog rješenja čini se ovog slučaja treba istaknuti su dvije stvari. Jedna je da je do ovog došlo radi toga što naša država ima manjkavosti u procedurama posvajanja djece iz trećih zemalja i da pače naša država je to i priznala time da je danas uputila u proceduru i da danas raspravljamo o izmjenama zakona. No istodobno, te izmjene zakona koje su oni nama predložili da o njima raspravljamo, taj problem kojeg oni imaju ne rješavaju i dalje će ljudi, hrvatski građani, koji će se odlučivati na međunarodna posvajanja iz trećih zemalja biti ugroženi, jer ovaj prijedlog svu odgovornost za legalizaciju dokumenata prebacuje na građane, što znamo da, mislim, nije izvedivo i građani nisu adekvatno opremljeni, niti imaju alate, ni infrastrukturu, ni financije, niti da se takvim stvarima bave. Takve stvari treba osigurati država ukoliko je funkcionalna i njene javne institucije. Mi smo to jučer tražili. Mi smo tražili da to mora biti odgovornost Ministarstva vanjskih poslova da osigura da su dokumenti vjerodostojni i legalni. To je tek tada kada oni na taj način urede pitanje međudržavnog posvojenja, mi ćemo moći govoriti o tome da su hrvatski građani i njihova djeca sigurni i da se sve radi u najboljem interesu djece, što bi nam uvijek trebao biti vodič, da tako kažem. Još jednu stvar bi samo istaknula, a to je da smo unazad 6 mjeseci, koliko je trajala ova agonija za naše sugrađane, svjedočili poplavi govora mržnje u hrvatskom javnom prostoru, svjedočili smo tome da su i pojedinci i čitave političke organizacije i stranke pokazivale najružnije moguće lice, gdje su zapravo preko tragedije naših sugrađana pokušali skupiti jeftine političke bodove. Ja mislim da je važno da se i na to osvrnemo i da naši građani zapamte tko su ti koji su spremni preko tuđih nesreća graditi svoje i skupljati nekakve političke poene i bolji rejting idući mjesec na nekoj od televizija. Evo, to je to. Ne znam ili ima pitanja. Super, hvala vam puno.